Od 2017 ekshumiranih osoba odnose se na okupirane dijelove Vukovarsko-srijemske županije ili prema ranijem starom ustroju bivša općina Vukovar i okupirani dijelovi bivše općine Vinkovci. A ko je to okupirao? Gospodine Šešelj, ta područja je okupirala Jugoslavenska narodna armija i pridružene paravojne formacije. A kako Jugoslovenska narodna armija može da okupira delove Jugoslavije? Hrvatski sabor je 8. listopada 1991. godine donio ustavnu odluku o prekidu svih državnopravnih sveza s bivšim republikama koje su činile Jugoslaviju i s Jugoslavijom u cjelini. Dakle, 8. listopada 1991. godine. U pogledu ustavne uloge... Samo trenutak, mislim da je učinjena greška. Dakle, riječ je o 8. listopadu 1991. Gospođo, ovo što kažete je važno. Sabor je svojom odlukom od 8. listopada 1991. donio odluku o prekidu svih veza s bivšom Jugoslavijom. Dakle, riječ je o Hrvatskom parlamentu. Znate jednako dobro kao i ja da je međunarodno priznanje nešto što je učinjeno kasnije i što se činilo na nivou Ujedinjenih naroda i tako dalje. U trenutku kada je Hrvatski sabor donio ovu odluku, postojala je još uvijek bivša Jugoslavija i postojala je JNA. Da li se sa mnom slažete ili ne? Ja, je reprends ma question. Malgré le fait que... Ponovit ću svoje pitanje. Usprkos saborskoj odluci o prekidu svih pravnih veza sa ostatkom Jugoslavije, u pravnom smislu JNA još uvijek je bila legalna. Da ili ne? Ja nisam stručnjak za ovo područje da bih mogla mjerodavno odgovoriti na ovako vrlo složeno pitanje koje ima i pravne i povijesne posljedice. Međutim, dakle, činjenica je da je Hrvatski sabor temeljem odluke građana Republike Hrvatske donijete na referendumu 8. listopada 1991. godine donio odluku o prekidu svih državno-pravnih sveza. Na vaše pitanje, nažalost, ovako decidirano ja zaista ne mogu odgovoriti. D'accord. U redu. Zamislimo sljedeću hipotezu. Zamislimo da danas u Hrvatskoj jedna regija sebe proglasi autonomnom. Određene općine sebe proglase autonomnima. Današnja vojska bila bi vojska Republike Hrvatske na tom području. Slažete li se s time? Slažem se, međutim, ja zaista nisam niti pravnik, niti politolog i ovo na neki način ulazi u sferu mojih osobnih stavova, što mislim da nije presudno za predmet i za činjenice o kojima ja sam pozvana ovdje svjedočiti. Ah bon? Bon, d'accord. U redu. Ilić, vi ste ipak, po mojoj proceni, vrlo inteligentni, a i obrazovani ste. Vidim da ste diplomirani psiholog.
I morali bi da budete svesni da je sa aspekta ustavne uloge Jugoslovenske narodne armije Hrvatski sabor 8. listopada mogao da donese jedino odluku da se zaustavi opadanje lišća, pošto u tom mesecu lišće intenzivno opada.